Poštovani gledatelji Lica nacije Hrvatske televizije, kako kvalitetno odgajati i obrazovati učenike, studente, poduzetnike, društvene elite, sve građane, ako hoćete za vrijedan rad i odgovorno društvo. Kako praksom do kvalitetnih znanja, razvijene demokracije, tolerancije i odgovornosti. Večerašnju temu komentiraju magistra znanosti Nada Čakar, ekonomistica, edukatorica trening centra, hvala vam lijepa što ste s nama, diplomirana ekonomistica Vlatka Cakar, predsjednica udruge Praksom do znanja. Hvala vam lijepa što ste u studiju Lica nacije. Dakle, vaše istraživanja, a ovdje je niz toga sakupljeno u prvom dijelu iz drugog kuta, a evo meni ste otisnuli i najnoviju stvar koja će ugledati svjetlo dana. Dakle, vaše istraživanje i radionice, kada je riječ o edukaciji, što pokazuju? Kakva je kvaliteta obrazovanja učenika, studenata, njihovih roditelja, profesora, poduzetnika i prije svega društvenih elita? Evo, podijelite neke pa recite. Evo, mi smo krenuli prvo sa poslovnim ljudima, znači ljudi iz privatnog sektora koji dolaze na naše radionice, od kojih većina ima završene fakultete, neki već i više godina rade u svojim firmama i onda primjećujemo da ono što njima fali, a to su praktična znanja, odnosno znanja koje mogu odmah upotrijebiti u svom poslovanju. To, nažalost, nisu bili u mogućnosti dobiti u većini obrazovnih institucija koje se bave poslovnim obrazovanjem, u što smo se i sami uvjerili kad smo išli posjećivati takve edukacije, seminare, radionice, kako god oni to već zovu, gdje ljude ubiju u pojam sa teorijom, ne daju nikakve numeričke primjere putem kojih bi ljudi mogli to sve puno bolje shvatiti i onda ljudi provedu cijeli dan. Znači, mi ne vjerujemo u ono što je mjerljivo, nego još uvijek u veliku teoriju. Tako je. Znači, mi smo više manje verbalno društvo. Vi u verbalnom govoru puno toga možete izraziti. Na primjer, kad neko kaže kvaliteta, nas troje kažemo kvaliteta. Za vas je kvaliteta možda brzina. Za nekog drugog je to boja. Za nekog trećeg je to okus. Znači, ali kad bi to sve sveli na numeričke podatke, znači sve u brojeve, koji su onda mjerljivi, onda bi se vidjelo da kvaliteta je za vas ovo, drugo i treće. Dobro, mene ovo me samo zanima kad je riječ o poduzetnicima, poduzetničkim elitama, kakav je njihov sustav vrijednosti, imaju li svoj stav, jesu li poslušnici, znaju li nuditi rješenja za svoju tvrtku, za društvo u kojem žive, za građane u zajednici s kojima žive i za koje rade. Pa poduzetnici to u velikoj većini, pogotovo oni koji svoj novac ulažu u posao, očekuju od svojih zaposlenika rezultate i oni su to u stanju. No međutim, društvo ih percepira u negativnom svjetlu. A to upravo zbog toga zato jer je jedna manjina poduzetnika koje su postali poduzetnici na različiti način, to svi znamo na koje načine. To su ovi uzetnici. Da, tako je. Onda oni kvare ovu cijelu sliku, a vjerujte ima vrlo, vrlo kvalitetnih poduzetnika u Hrvatskoj. Da, a zašto ste nam na karikaturi koju ste nam ponudili gospodina Zvonka Lenera pokazali poduzetnike pod jednom velikom čizmom ili jednom velikom cipelom? O čemu se tu radi? Gledajte, kako se puni državni proračun? Od poduzetnika. Oni zapošljavaju ljude, plaćaju poreze i prireze, plaćaju porez na dobit, na ostvarenu dobit. Sve se to slijeva u državni proračun koji onda ima svoje proračunske korisnike. Puno državnih službenika i onda, naravno, onda imamo i školstvo i sve ove institucije koje se financiraju iz tih izvora. I sada, oni koji pune taj državni proračun, njih umjesto da država sa svojim politikama i sa svojim zakonodavstvom potiče na ostvarivanje profita i na reinvestiranje profita, njih u biti se na različite načine, usprkos HITRORezu i svim ovim stvarima koje su u zadnje vrijeme bile top tema, onemogućuje. I to vam je jedna vrlo suptilna razina. Znači, onemogućuje se.
one koji bi zapravo trebali nositi razvoj. Što je s ovim drugim dijelom, gospođo Sakar, kakve kvalitete obrazovanja učenika, studenata, njihovih roditelja i profesora? Vi ste neke istraživanja, neki naši mediji su to i objavljivali, pa dajte glavne poruke. Jesmo. Prvenstveno smo orijentirani na ekonomiju i na ekonomska znanja, ali isto tako tijekom naših istraživanja smo se susreli sa mnogo drugih struka. Tako da ono što sada ću reći vezano za ekonomiju, prvenstveno ekonomiju, može se primijeniti u manjem opsegu i na druge struke, čak i tehničke. Dakle, osnovno što... Čini mi se da je moto vašeg rada, kad je riječ o obrazovnom sustavu i svih ovih, bio ova karikatura, kako se to zove, šuti, slušaj, štrebaj. To se odnosi prvenstveno na osnovnoškolce i srednjoškolce, a i djelomično na fakultetsko obrazovanje, gdje je čitavo obrazovanje zasnovano na slušanju, na nepitanju i na učenju činjenica, a ne na razmišljanju, na diskusiji, na debatama, na razmišljanju. Dakle, to je za mene simbol našeg obrazovnog sustava ovoga časa, koji bi trebalo svakako promijeniti.